A ovo je naša spavaća soba. Lijepo. A namještaj? Na kredit. Znači nećete s nama u Zadar ove godine? Hoćemo, hoćemo. Onda otpada onaj naš shopping. Naravno da ne. Ali kako? Mjesečna rata vam je... Dovoljno niska da ne moramo sjediti ovdje cijelo vrijeme. Mrak, pa s kim vi bankarite? S Erste bankom. Erste krediti s ostatkom vrijednosti uz nižu mjesečnu ratu. Erste banka, jer ste vi na prvom mjestu.